Dobar dan i dobrodošli u moju novu epizodu. Danas pravimo mađarski gulaš. To je originalni recept. Upotrebljava se samo meso i luk. Uz dodatak začina, aleva paprika, 2 supene kašike, so, biber i paradajz pire. I dodat ćemo goveđi bujon, 3 kockice. Moj gulaš se isključivo pravi od junetine. Potrebno je otprilike 3 sata vremena da se napravi, minimum 3 sata da se napravi gulaš. Meso mora da se topi u ustima, ukus je fantastičan. Ako i vi budete pravili na ovaj način kao što sam ja pravio, znači bit ćete prezadovoljni vi i vaša porodica ili vaši prijatelji. Kao što vidite, luk ćemo da isickamo na sitne kockice. Ne moraju da budu pravilnog oblika, nema veze. Luk mora prilikom dinstanja da se istopi u mesu. Znači kad se gulaš skuva i kad se servira na tanjir, luk ne sme da se poznaje nigde u tanjiru. Znači luk mora da nestane. A to se dobiva tako prilikom dinstanja luka da se doda 1 supena kašika soli u dinstani luk. Znači dodaje se 1 supina kašika soli i luk se dinsta. Znači bez mesa se luk dinsta. Tek kasnije, pratite ove korake, kasnije ćete dodati meso i nikako vodu da dodajete, ništa apsolutno da se dodaje unutra. Znači dinstate najpre luk pa meso. Pratite ove korake i nećete pogrešiti. Evo, tek sad ću da dodajem 1 supenu kašiku soli i pratite sad moje korake pažljivo. Znači ovo sve mora da se ispoštuje, znači ovdje nema žurbe. Gulaš ne može na brzinu da se skuva, to mora svakome da bude jasno. Ako nemate vremena da kuvate gulaš, odustanite od toga, znači ne vredi. Ako ne poštujete ove korake, ne možete da skuvate uspješno dobar gulaš i samo trošite vreme bez veze. Vidite kako se luk udinstao. Sada ćemo da pristupimo dodavanju mesa. I onda ćemo da dinstamo luk i meso zajedno. Kasnije ćemo da dodamo 1 decilitar vina crnoga. Ja koristim svoje domaće vino Cabernet Sauvignon, a vi možete da kupite u trgovini bilo koje drugo vino. Isključivo za junetinu se koristi crno vino. Ni slučajno nemojte dodavati belo vino, jer belo vino ima totalno drugačiji ukus, daje mesu, i nije dobro za crveno meso da se koristi belo vino. Znači isključivo dodajte crno vino, to jest crveno vino, ne postoji crno vino, postoji samo crveno. Ja, kao što sam vam i rekao, ja koristim svoje domaće vino iz moga vinograda, a vi koristite koje god imate pri ruci, znači nije bitno. I gulaš, još nešto da napomenem, gulaš mora da se pravi uz dobru kapljicu. Ako ne popijete neku kapljicu, gulaš ne može da uspe. Znači glavni kuvar koji kad kuva mora da popije makar jedno 2-3 čaše dobroga crnog vina, i onda gulaš mora da uspe. Inače ne može da uspe. Niko nikad nije skuvao dobar gulaš da nije koristio neku dobru kapljicu. Sada ćemo da iseckamo bijeli luk. Pratite ove korake, znači sitno seckani bijeli luk, i njega ćemo da dodamo u dinstanje. Mala napomena, ja sam rekao da se koristi samo luk i meso, ali koristi se i bijeli luk. Moram sebe da ispravim, tu sam pogrešio na početku videa kad sam rekao da se koristi samo luk i meso, ali koristi se i bijeli luk. Molim vas da mi oprostite, idemo dalje. Sad smo dodali beli luk, kao što vidite i sami, i vidite sad ovaj sok, što bi rekli naši saft. Ovo je sve iz mesa, znači ja nikakvu vodu, ništa nisam dodavao unutra, znači ovo je sve meso pustilo svoju vodu. Caka je u tome kod gulaša, mnogi ljudi greše pa odmah krknu vodu unutra, to se ne radi. Znači voda mora njegova da ispari prilikom dinstanja. Tek onda kasnije dodajemo goveđi bujon. Znači rastopimo 3 goveđe kockice i paradajz pire, jedno 2 kašike paradajz pirea, može i 1 kašika paradajz pirea. To se rastopi u vrućoj vodi i onda ćemo to kasnije da dodamo. Sad smo dodali vino, kao što vidite, dodali smo čašu crnog vina i nastavljamo dalje dinstanje. Znači nema žurbe, nigde se ne žurimo. Ovo mora sve na tenane da se radi polako i mora da uspe, ja kažem još jednom, ko nije kuvao gulaš, taj ne zna šta je kuhinja, taj ne zna šta je uživancija. Ovo mora da se voli, ovo ne može da se radi neko ko ne voli. Znači ako ne volite da radite u kuhinji, nemojte ovo da radite. Sad upravo smo dodali 1 kašiku šećera. Zašto je potreban šećer? Šećer je potreban zato da drži balans između kiseline i kiselosti, između kiseline i slatkoga. Znači mora da postoji taj jedan balans. Ako ne postoji taj balans, onda hrana bude previše kisela. Ili obratno, znači može da bude previše slatka. Evo sad smo uzeli ovdje 3 kocke goveđeg bujona koji ćemo da rastopimo uz dodatak 1 malu kašikicu crnoga bibera, krupno mlevenoga, i ja mislim 2 kašike paradajz pirea. To ćemo sada rastopimo u vodi. da napravimo jedan bujon i to ćemo onda da dodamo u gulaš. Vidjet ćete kako će to sve da izgleda. Znači, miriše fantastično i prelepo će kasnije da izgleda. Imaće lepu crvenkastu boju, a luk se neće apsolutno nigde poznati ni u tragovima da je bilo luka unutra. Vidjet ćete samo meso i sos. Evo, sad ćemo da promešamo ove tri kockice goveđeg bujona i da to sve lepo sjedinimo i onda ćemo da dodamo to u gulaš. Kao što i sami vidite koliko je voda isparila iz mesa, znači već se skoro sve osušilo, u tome jeste caka, da bi dobili taj fantastičan ukus gulaša, sad tek dodajemo bujon. Znači kad voda ispari dodaje se bujon, nikako pre, znači njegova voda, ona prirodna što ima u mesu, to je moralo da ispari. Sad mu pomažemo tako što ćemo da dodamo taj goveđi bujon da ga oplemeni. Što bi ja rekao da mu dade ono nešto, kako Englezi kažu, kick, da se ojača meso. Znači meso je predivno, kao što i sami vidite, ovo već skoro gotovo. Znači kad bi sad prekinuo ovo na šporetu, znači to bi bilo super idealno, može da se jede, nema nikakvih problema, ali mi nastavljamo dalje. Sad ćemo da dodamo jednu kašiku začina C. Znači, ne morate to da dodajete, a možete. Znači, ja ću dodati, zato što moji vole, inače ne dodajem ništa, ni vegetu, ni začin C, ali sad, zato što moji insistiraju na tome, ja ću da dodam jednu kašikicu, samo ni slučajno, nemojte da preterujete, jer već smo dodali jednu kašiku soli. I znači, ova jedna kašika ovoga začina C, to će biti sasvim dovoljno za umjerenu slanoću. Znači neće biti preslano, ali ne smete, kasnije kad budete kuvali krompir, ne smete krompir da solite, zato što je već gulaš umjereno slan. Znači ako bi osolili krompir, onda bi to moglo da bude preslano. Znači vodimo računa o slanoći. Ni slučajno više soli da se dodaje. Sad dodajemo vodu. Vodu ćemo da dodamo da za otprilike 3 prsta prekrije meso. Znači, kad voda prekrije za 3 prsta meso, onda se gulaš kuva dok ta voda se ne poravna sa mesom. To je staro pravilo. To je pravilo francuskih kuvara. Znači, voda mora da ispari na površinu, da se svede na površinu mesa. I onda mi znamo da je to otprilike to. Naravno, junetina, sve zavisi do junetine, kakvu junetinu kupite. Ako kupite neku staru, može to da se kuva čak i do 5 sati na laganoj vatri, znači opušteno. Ako imate neko društvo, može da se kuva 5 sati bez ikakvih problema i da bude sve preukusno. Kao što vidite, dodao sam malo paradajz pirea, talijanski, ja koristim ovaj talijanski paradajz, vi možete da koristite domaći paradajz kuvani, ja ga trenutno nemam, nisam kuvao ove godine, ali ako Bog da, dogodine moram da kuvam paradajz domaći. Najlepše je kad imate domaći paradajz kuvan, i onda znadete tačno šta stavljate u svoju hranu. Idemo dalje sa kuvanjem, znači još nam je malo ostalo vremena da skuvamo mi ovaj naš gulaš i sad ću da krenem sa pripremanjem krompira. Moram da oljuštim krompir, dok se gulaš vamo krčka polako, moram da oljuštim krompir. Ja ću koristiti jedno 5 do 6 krompira velikih, a vi možete da skuvate, da napravite pirea koliko vam je srcu volja. Što se kaže, možete da napravite kilo, dva krompira, ako imate veće društvo, znači to vam je sve od volje. Idemo dalje. Evo, sad smo stavili naš krompir da se kuva polako. Mora dobro da se skuva. Ja ću malo da ubacim majčine dušice u moj gulaš. Znači, ja obožavam majčinu dušicu, ali neću dugo da je držim unutra, možda jedno samo minutu ću da je držim u gulašu i odmah ću da je izvadim van, jer ona preuzima svojom aromom, ona bi preuzela, totalno bi preuzela ukus gulaša. Znači, samo ću dodati malo, jednu minutu, i tek pred kraj, 15 minuta pred kraj, se dodaje crvena, slatka aleva crvena paprika. Znači, pred kraj, ni slučajno na početku da ste dodali, da ste stavili crvenu papriku, jer ona hoće da gorče. Znači, crvena paprika se dodaje pri kraj, kad je već gulaš skoro gotov, onda se dodaje crvena paprika. 2 kašike su sasvim dovoljno ako imate dobru crvenu papriku. Ja papriku kupujem u Bezdanu u Srbiji. Iz Bezdana je najbolja crvena paprika koja postoji u Srbiji da se kupi, ona je u Bezdanu, crvena paprika, ali ako vi nemate tu, kupite u trgovini kakvu imate crvenu papriku. Sve su dobre, bit će samo možda malo bleđe. Znam da je naša paprika iz Srbije, iz Bezdana, najkvalitetnija i najcrvenija, a i najlepše ukus ima, slatkoće. Znači, ne gorči ni malo iz Bezdana paprika. Ako nekad budete bili blizu Bezdana ili prolazili dole iz Hrvatske, kad se pređe preko Dunava, svratite u Bezdan, ja vam savjetujem da kupite bezdansku crvenu papriku. To ne košta mnogo, možda jedno 1000 dinara za kilogram 2 paprike. Znači, to je ekstra povoljna cena, a ta paprika će vam služiti jako dugo vremena. Znači, nećete mnogo da trošite, jer ne treba vam mnogo te paprike i jako dugo će vas služiti. Sada ću da pripremim salatu za gulaš, koju ću da serviram uz gulaš. Koristim ovdje u Engleskoj, u Britaniji, da se kupi ova neka, što se kaže, neka njihova salata. Tvrđa je dosta od naše salate domaće, ali šta da se radi, ovdje nemamo našu domaću, pa koristim ono što imamo. Iseckat ću ovu salatu na tanke trake. Koristim isključivo maslinovo ulje i balzamiko sirće. Znači, a vi možete po želji da koristite i neko drugo, nije bitno. Ja koristim isključivo, znači, balzamiko sirće i koristim talijansko ili grčko maslinovo ulje. Malo soli dodajem, eto, tek toliko da se salata omekša. Ništa posebno mnogo, znači samo malo da se omekša i idemo dalje. Skoro smo pri kraju, sad ćemo da pristupimo serviranju tanjira i pogledat ćete u fotografijama kako je to ispalo. Znači, ja se nadam da ćete se oduševiti sa mojim gulašem i nadam se da ćete me zapratiti na YouTube kanalu i lajkovati. To vas ništa ne košta, a meni će mnogo značiti da me podržite u mom daljem radu, da snimam dalja videa i da nastavim dalje. Evo, krompir je skoro skuvan, u stvari skuvan je krompir, i sad ću da vam pokažem sa ovom alatkom kako da napravite savršen pire krompir. Znači, ova alatka je veoma izuzetna za pire krompir. Znači, ne morate sa onom da pritišćete nešto levo desno, ova pravi savršen pire krompir. Evo, pogledajte kako je veoma jednostavno da se napravi pire krompir. Znači, izuzetna alatka, ne košta mnogo, možda svega jedno, šta ja znam, par funti da sam je platio, a veoma je praktična i veoma je super u kuhinji da svako ima ovakvu alatku za pire krompir. Znači, slična je kao onoj za beli luk, da se stiska ovaj, ali ovo je znači za pire krompir. Evo, sad ćete da vidite idealan način za pravljenje pire krompira. Sad kad ovo završimo, dodat ćemo 3 kašike krema ili putera. Možete da koristite puter ili krem. Ja sam ovdje kupio jedan Cornish cream, znači, a vi u Srbiji možete da koristite nekakav puter ili doli na našim prostorima. Znači, nađite nešto slično za pire krompir i dodajete samo malo mleka i nikakve druge sastojke nemojte stavljati u pire krompir, jer onda možete totalno hrani da promijenite ukus, a nije poenta u tome da pire krompir ima neki drugi ukus. Znači, bitno je da se osjeti gulaš. Ako pravite gulaš, znači da se da osjetite aromu gulaša, a ne pire krompira. Pire kao krompir je samo dodatak gulašu, znači prilog uz koji se servira gulaš, znači ništa drugo. Evo, pogledajte, 1, 2, 3 kašike ću dodati ovoga. Englezi kažu Cornish cream, a to bi na našem bilo nekakav puter ili nešto, maslac, tako nešto slično. Znači, veoma jednostavno da se napravi, samo se malo doda i uzmuti, malo se doda mleka i to je to. Pristupit ćemo serviranju tanjira uskoro. Evo, sad ću da vam pokažem ovu alatku za serviranje pire krompira. Znači, slična je alatki kao za sladoled, samo mnogo veća. I veoma je idealna za tanjir da se servira pire krompir. Pogledajte sad kako savršeno izgledaju ove kugle pire krompira. I znači, preko njih kad napravite dekoraciju, to je nešto savršeno. Znači, ovako i vi možete da servirate vašim gostima, ili na slavi, ili šta ja znam, na nekoj priredbi, svečanosti, da servirate recimo pire krompir i svako će misliti da je ovo neki profesionalni kuvar servirao i pravio. Razumete, ova alatka ne košta mnogo, ja sam je platio ovdje u Britaniji negdje oko 3 funte. Znači, verovatno ima i negdje kod nas na našim prostorima da se kupi, ne vjerujem da je nešto mnogo skupa. ovaj peršun ćemo da koristimo gore samo za dekoraciju, on znači nema nikakvu drugu ulogu nego samo dekoraciju boja zbog raznolikosti boja, znači tanjir je bel, gulaš je crvenkast, pire je žućkast, a dobit ćemo zelenu boju tim što ćemo dodati gore malo dekoracije od peršuna. I znači sve je ispalo kako sam i očekivao, naravno nije moglo nikako drugačije da ispadne, znači vidjet ćete, na kraju ću da vam pokažem tanjir kako to sve lepo izgleda, znači ukus je fantastičan. Još jednom, molim vas da me zapratite i lajkujete, ako želite da me podržite, ako vam se sviđa ovaj moj rad, znači lajkujte me i zapratite me na YouTube kanalu. Meni ništa ne znači što me gledate ako me ne zapratite. Znači mnogo ćete mi pomoći time što me zapratite na YouTube-u. To vas ne košta ništa, a meni mnogo znači. Znači samo jedan klik dole subscribe i vi ste meni pomogli da snimam dalja videa i da vam pokažem kako to sve izgleda kod mene. Evo kao što vidite, ovo bi vi u restoranu platili brat bratu jedno 20 eura. Ovaj obrok bi koštao u restoranu 20 eura. Ja mislim da ovo fantastično izgleda i još jednom molim vas da me zapratite. To mi mnogo znači. Doviđenja do drugoga videa. Ćao!